Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Kraljice mira, moli za nas. Ako damo Boga u svom životu na prvo mjesto, svakako su sve stvari na pravo mjesto. Sa radošću pozdravljam sve gledatelje. Danas ćemo biti na posjeti u Međugorju od Gospe Slavice. Hvaljen Isus i Marije. Uvijek hvaljen Isus i Marije svim gledateljima. Drago mi je da ste sa nama. Možda nam kažete gdje sam danas, ja sam vaš gost i se nama molim ukratko predstavite. Ovako, ja sam Slavica Vasilj. Udata sam za Jozu Jokana Vasilja, s njim imam troje djece. Od početka cijelog života svog sam ovdje, rođena sam tu, udata isto tu. Kakve su vaše uspomene, ti ste prve dane prikapizivanja u Međugorju kada ste imali 17 godina? Često puta reknem, živimo da ti prvi dana, jer nešto što je bilo živo iskustvo, ono što je se urezalo, ne može se otići iz toga, ne može se to pogaziti ili treći preko toga. Jer ja sam već treći dan, to je 26.6. bio, kad sam se uputila tamo, u stvari svi mi to je se proširilo brzinom u nje. I stajali smo dole na početku ceste, tu su bili ovi vidioci. I već je bilo tu govora kako je Mirjan i se sad okrenio, gledali smo, da su jedan put svani trznili i počeli su trčati prema brdu. U stvari, taj dan je se gostu malo više ukazala, brže gdje je sad mjesto ukazanja. Mi smo njih slijedili, ali tolikom brzinom su oni letali da to je nemoguće bilo naslijediti. I tada je već dosta naroda isto bilo na brdu. Gospa je odmah otišla brzo pa je se ponovo došla. I što mi je se urezalo, ono osjećanje, koja je placa njihova blažena bila tada. Znači, oni su se ono kao nesvijestili, ali tako je se tu crvenilo, ono do mene blažene neke placa su bile. I ponovo je Gospa tu, ponovo im došla. I oni su pričali s njom i rekla da će se ponovo opet doći drugi dan. Kad smo se vraćali s drugom stranom, tada je Marije
Gospa se ponovno ukazala i gospa je tada plačući rekla, tako Marija prenosi, mir, mir, mir. Mir mora zavladati između Boga i ljudi, između ljudi. I tada je gospa došla i za nje bio veliki križ. To van ako idete samo na gdje su radosnog tajstva, pa on je onako. Kako vi vidite? Vidjeli se, vjerovatno se i sjećate. Pa sve to u biti ima generacije. Jedino sam Mirjanu slabo poznavala. Jer Mirjana nije živjela tu, a ovi drugi živjeli su tu. Dobro, s Vickom. Vicka je moje godišće, čak smo i jedan razred skupa išli u školu. Ali to smo nekako ono i obiteljski onaj, vezani. I tako da smo non stop bili skupa, cijelo to vrijeme, uvijek kad su kazanja bila, uvijek smo bili s njima, razgovarali. Vaši roditelji su prvi ponudili smještaj pod časnikom. Nije bilo to opasno u teh komunističnih vremenih? Bilo je opasno, ali ja ne znam kako objasniti to, ali neka je snaga tu bila. Jednostavno čovjek, koliko je god to je bilo strah od toga svega, su bili onako i progoni i sve ono, ali bila je ta neka naravna snaga, ono što je čovjek, što ti je davalo slobodu da možeš to raditi. Jer prostorija nismo imali puno, tri sobe, a do duše imali mi veliki tavan. To je sve bilo puno kod učasnika, čak i tamo gdje je sjena bila, tu su bili, dovoljno bilo samo da si ima krov nad glavom i sve. I sjećam se, jednom su Poljaci, invalidi su došli. I normalno čovječe. Onda tako čas smo tada i kaznu platili što smo i prijemili. Znači, ne znam, majka je tako ono, ovim veka kad su došli, pa evo, izvolite vi naplatiti, šta bi vi naplatili ovim ljudima. To nekako prikažeš Bogu za žrtvu, s Bogom sve nekako moguće. Kako je bilo Međugorje prije, kad ste vi bili još dijete ili sada, vjerovatno je to jedna velika promjena? Ja mogu biti dragom Bogu zahvalna za obitelj koju sam rođena. Jeli, od kad znam za se, uvijek se tu molim. Ono, radilo je se o duvanu, o vidomoj lozi, ali nikad nije se odšlo u polje da se nije molio. Ustala smo rano, 4:30, do 5 sati već moraš početi raditi. Ali je najprije bila molitva, onda se ide. A 5. mjesec i 10. mjesec, u mojoj kuća, tako i većine bilo nastavno. Mola je se gospina krunica i gospina letanja. To je gospin mjesec, to je bilo najveće. Obavezno, to nema ni večere, nema ni ništa, molitva i to je. To jest. I nekako je, bili smo nekako bliže jedni drugima. Koji su bili znakovi u Međugorju prije ukazivanja? Znakovi, ja osobno sam, ono, kako smo baba naša Jela čuvala je oce i sad dok ona išla na ranu misu, mi bi oni ostali kod oca dok ona dođe. I tada sam imala neki, mada uopće nisam znala za to ukazanje ni u Fatimi, ni u Lurdu. Ne znam, već 5 godine bila, moji su znali sigurno to, o tome sve, ali ja nisam. Ali imala sam neki osjećaj da se gospa ukaza. Mislim, ono, to je bilo još zimski period je bio. I onda sam sve odobila sam sa rodice, onaj, samo sam njoj išla. Baš ono kao neki, ovo sad što ti, ako se gospa naš uka, ne znam, otkud mi je ta ideja, ono, tako mi je to došlo, znaš. I to je možda par dana tako to, onaj, trajalo i to sam ja smetila. I tek kada su počele ukazanje, taj prvi dan da sam išla 26. i uvečer sam, kad sam došla ja kući, onda sam se ja sjetila toga, znaš. I onda sam ja počela, bila sam naseljuta, što ja to nisam, da sam tada prihvatila, možda bi sad bila jedna tada, ali opet je bio taj strah. I samo sjećam da sam u toj svojoj borbi, da sam ja tada klekla i rekla, Bože ti znaš sve, evo me ja ti se dajem na raspolaganje. Nekako tada sam se predala Bogu taj čas. I još su bile su kugle neke svjetljeće, a to je dugo vremena bilo.
posebno noć kad bi bila. I ta kugla obasja kao dan, sve se živo vidi. I tada je sve isto strah jer se uvlači u školu. A bili su dole već neredi na Kosovu, vojska isprobava novo oružje, to znaš, već je se kao neki strah je to se uvlači. I još, što sam ja vidjela, to je, jedan susjed je umro. I sad smo mi, jer u zimskom periodu smo mi sjeli na rasad i sad se to pokrivalo. I sad radi slame, radi hladnoće, moralo se to sve dobro zasuškavati. I sad smo još ja i Eva jedna susjeda učili da to pokrijemo. I kad smo se okrenuli prema prema brdu, ima se osjećaj da cijelo brdo tamo Gospino je u vatri. Tako boja crvena, nije to vatra, ali se, sve se to crveni. Ali to je tako, nisi uopće pridala tome pažnju. A su znakovi i kasnije nastavljeni, jer znam, sjećam se dobro kad su vidioci imali ukazanje u crkvi. Tada su izišli i oni su upozorili, gledajte znakove. E sad, ja mislim da je to stvarno bilo potrebno da se župa, da se pokrene, jer trebalo je stati u zaštitu i vidioca i Gospe tu. Jer možda mi sad reći da nije župa stala ono, možda bi oni to ugasili, ono, Bog zna što bi bio, ali se Bog je s tim znakovima nas i pokrenio i... Šta vama znači post, post u kruhu i vodi, vjerojatno i ima dosta gledatelja koji i ove riječi ne poznaju šta to znači. Iz iskustva sad nekako čovjek postaje samo uvjereniji. Nekako imaš kontrolu nad sobom, ipak to je jedna žrtva. Jer postom i molitvom i neke stvari se mogu odgovoriti. Onda ima evanđelj kad ti se spominje postom, jedino se ta vrsta zla može djavola otkloniti postom. Ipak to je jedna žrtva. Sigurno, ali kad čovjek ima neko odricanje, ti neko čini žrtvu, Božemo mi ima. Bože moj, to je iskreni i pravi postok u životu, tako je Gospa tražila. I hvala Bogu, tada smo i devetnice smo znali postok u vodu, uopće ne bi grama iskupili, ni ništa. Ali danas ja znam uzeti voćani. Nažalost, to je tako uzmem ili kavu, tada je bilo i bez kave, bez išta. Po ruke je i voda. I sjećam se ovdje, pa je Gospa čak najavila, ovdje već objavila vidljivca, isto tako je nam u molitvenoj grupi, da je 5.8. njezin rođendan. I čak je 3 dana priprema, ona je tražila da postom i molitvom se pripremamo za taj dan. I mi smo kao molitvena grupa platili jednu misu na nakonu i slavili smo na Gospu nakonu. A se sjećam tada što je bilo vihodočasnika u nas u kući, samo je na stolu bio kruh i voda je bila. Niti je svi kao bunio, niti mi ukućani, što to je tako, to se prihvaća, Gospa je tako tražila i to je to. Je bilo nekad život drugčije u Međugorju nego danas? Možda i koga od gledatelja možda nagovorimo da počne i malo drugčije razmišljati, da nije sve o materijalnim stvarima, nego su još bitnije i duhovne stvari. Duhovne su stvari najbitnije. Ne, što se kaže, vašu psinoć se onako kad sam otvorila, evanđelje kaže, ne skrčite sebi proparljivo glavu, koji moljac nagriva. Znači, a iskustvo ovdje svih ovih godina i Gospini poruka, na život je samo jedan tren ovdje prolazan, Gospa nas uvijek poziva prema, da usmjerimo pogled prema vječnosti. To je samo prolazan. I baš to što mi danas najviše smeta ovdje. Jer kad su iz početku, kad su bila, no kad svi smo možda više radili nego danas. I teško je se stvarno radilo. Ali kad dolazi taj moment krunice, mi se jednostavno se ostavlja sve, ide se na program u crkvi, vraća se. Ono svako završava se obiteljska molitva, druženje. Sve, čovjek je na nekako bio ispunjen. Ali tako je se pokušalo sve ovo više, jer ovdje što je ovo diglo se sa ovim materijalnim
puno ljudi došlo koji je izvana s novcima. Jer ovdje narod ima novaca za preživjeti. I onda su oni počeli graditi i to je malo tako. Ali u porukama Gospa je upozoravala, djelovane su to, ne? Gdje god je Bog, Božja milost na djelu, tu je Isus. Gospa je upozoravala, pazite se, što to ne djeluje, izdržite u kušnjima, sve ovako. Molite Duha Svetog da vam pomogne, da vas vodi. Sve to, ako ti nisi jednostavno bio u tome, lako si moga pasi. I vjerovatno u tome i pomaže krunica koja je najveće oružje prema zlu. Istina. Naprije ste napomenuli molitvenu grupu, isto bili u Gospinjoj školi ljubavi, bili ste u molitveni grupi fra Jozota i mislim da pošao jedni molitveni grupi, pa vas zamolim da nam nešto kažete o tome. Jozovka mislim nekako, ne znam točno, ali ja mislim negdje oko nepunu godinu da je prije ukazanja on došao. Jel on je od mani osnova molitvenu grupu, bila sam ja tu u njoj uključena, nas dosta mladi. I nekako u petom mjesecu već smo mi imali u jednom seminar išli smo koji je vodio pokojni dr. Ivančić. I ali to sve dugo nije trajalo, kazanje se ono počela. I kad su počeli misa i molitve poslije mise u crkvi, tada je Jozo već nas, ono je puno ljudi dolazilo da se moli za nje, onda je Jozo tražio i nas da mu pomognemo moliti, pa bi skupa s njim molili. I odmah smo se tako i uključili u crkvu što se tiče čitanja, pjevanja, čišćenja crkve. E tada kada je bilo da odješ kući ponoći jedan sat, onda dođeš vidjeti gdje ćeš legnit neko je već na pol mjestu. Sve to tako je bilo puno. Bože moj, tako prihvati što i to ide. A druga molitvena grupa, osim ove, ne znam koliko vam je to poznato, šestero vidjelaca, ovdje su bile još Jelena Vasilj i Marijana Vasilj koje su srce ono, gledale i slušale Gospu. I tada je bio Tomislav Vlašić, ovdje je kako je Jozo počeo u zatvor, njega mijenja kao VD župnik. I tada je Jelena prenijela Tomislavu poruku da Gospa želi jednu grupu mladi koji će se dati potpuno njoj na raspolaganju. Bili su posebno na uvjeti. E, onda kad je to on objavio, bilo je nas možda negdje oko 50-60, ali kasnije to spalo na 40 ljudi. Uglavnom, Gospa je tražila da se kroz 4 godine potpuno njoj da njemu prepustimo na vodstvo, da nikakvu važnu odluku u životu ne donosimo, ni da ti se netko od nas ide u samostani ili da se udane. Jednostavno da prepustimo se njoj to vrijeme i da će ona nas voditi. I tako je to počelo, Gospa je nama dala 83. Ja sam u godinama stvarno, dakle, to tako leti vrijeme da je ovo najslabo. Uglavnom, uvjeti su bili, uz te 4 godine, Gospa je još tražila 2 dana baš posta, strogo po kruku i vodi. I treći dan, po potrebi kad Gospa ima neku nakonu, da će nam na nas obavijest o tome i postiće na taj dan. Imali smo 3 puta tjedno susrete, utorak, četvrtak i subota. Ona je dala smo taj program za te naše susrete. Utorkom smo molili Isusa u krunicu. Ona je 33 oče naša, 7 puta slovocala, ona je nama to dala po tajstvu. I uvijek na početku te molitve, najprije smo molili, pjevali spontano, ono, otvarali se, ali što je bitno, to pa će se vratiti kasnije. Jer kroz sve ovo Gospa uvijek nama naglašavala taj početak molitve. Jer bitno je kako uđemo u molitvu. I onda kaže, uvijek na početku molitve saberite se sve ono što je u vašem srcu, što vas tišti, što želite. Sve jednostavno to predajte
predajte Bogu. Oslobodite svoje srce. Jer ona je to znala usporediti s čašom. Kaže, kad je čaša puna, ne možeš ti u nju sipati. Tako ona govorila, nemoguće je da Bog svoju milošću ispunja naše srce ako je ono puno. I tako da sve one naše slabosti i probleme, to je jednostavno kroz molitvu, tišini ili spontanu molitvu predajemo nju. I tek kad osjetimo, jer tada ćemo osjetiti kad to ispraznimo svoje srce mir, i tek tada molit na nakanu koju Gospod nas draga. Tada je bila Isova krunica. Onda smo na koljenima molili. Ta krunica je bila podijeljena, moram na broj do tajstva, mislim da ima to u ovim knjigama i svemu, na lautajstva. Između tajstava smo onaj spontano isto molili, pjevali. I kad se završi krunica, onda smo se ustali i držali smo se svi za ruke i tada smo Bogu zahvaljivali i na koncu molitve molili smo posvetne molitve koje je isto gospodala preko Jelene i Marijane, srcu njezno, srcu Isovu, i pjevali bi Oče naš. Oče našo završili, nekaj uvijek je tražio da bude svećenik tu, onda još dobili smo od svećenika blagoslov. Drugi naš susret bio je četvrtkom, taj bio najkraći susret, poslije klanjanja. I tada smo molili isto ovo na početku spontano, molili smo na koljenima sedam Oče naša i poslije opet. Ona isti je početak molitve kao i prije krunice, sve samo mjesto krunice smo molili sedam Oče naša. Onda poslije ti sedam Oče naša isto zahvala, molitva za blagoslov i završavali smo. Treći susret bila je subota i tada taj susret naš isto bi počeo ko spontanu molitvu i sve ono, ali bi bio umjesto krunice kao smo bi sedam Oče naša bio je razgovor. Gospod bi nam dala temu koju bi obrađivali. Jednostavno, ajde rećemo da šta je za vas taj grijeh, da pokuša svako od nas kako razmišlja, kako doživljava taj grijeh ili je. Jel bi znali više puta, ajde sad ko onaj, koga najviše, koga najmanje volite u grupi, razgovarajte s njim, podvojite nas podijeli, pa mu recite to. Ali isto tako izneste ono što vidite da je dobro kod njega. Ili bi dala neku temu ili čitanje evanđelja, ali tu je zanimljivo koliko je Gospa nas uvodila dok čitamo to, da mi osluhnemo, da čujemo to što nama evanđelje govori, ne da ga samo pročita, što ono meni danas govori, baš nekako je učila. Ali u tome moje iskustvo sve koliko se tu osjeća prisutnost Duha Svetog. Hvala vam za ovo svjedočanstvo. Sa velikim poštovanjem ću postaviti ovo pitanje. Kako vi vidite fra Slavka Barbarića? Fra Slavka pokojno poznam još dok sam bila baš skroz dijete. Kao on je poslije mlade misle, ja mislim da je prva to bila njegova župa, bio kao kapelan u Čapljini, a dole mi imamo strica. Onda mi je prekolio taj dole je dosta ga poznao. A ovdje fra Slavko kada je došao, mislim da je 82. ne znam točno. Ali jednostavno Bog je tako stio i njegove te studije i taj njegov doktorat, ne tako se sve uklopilo ovdje. I fra Slavko je već poznajući od tada, od prije, ali nekako je se on približio uvijek smo. I bio je s nama uvijek kontakt još preko ove molitvene grupe, jer često puta bio i on prisutan. Ne znam, bio je tu ono, ono se kaže, čovjek u pravo vrijeme na pravo mjesto. I on je baš se trudio svakom pristupiti i nam u moždenoj grupi od vidioca. Sjeća se, kaže, onaj, poznajem sad vidioce onaj, po karakteru. I ja da sam se gospodja i ne bi nikad izabrao. Ali njom je to bio znak da je to Božje djelo, da je Gospa stvarno onaj, pozvao. Ne znam, to je
radio je, što se kaže, neumorno uvijek. Nisam nikad, ja mislim, odšla, bila sam često išla napredak. Isto je moja vrijeme kad idem na dobro, to ti je jutarnje vrijeme, obično 5:30 bilo, zima bilo lijepo, to je vrijeme koje sam sebi ono zatekla i paše mi. E, ali malo kad, da ga nisam srela, da me on zna, ne pa pit će lako kupit. Menjam dobaci, ni menja će li ti onaj, ideš radi papirića onaj, ili moraš Boga, ono smo naslobodno bili, baš smo onaj fin odnos bio, mada smo mi se znali i i ovako što god ti prigovoriti, znaš, ono ti nije nešto pravo, normalno, ali tako osjeća neku slobodu prema njemu, on je takav, tako je u svom postavio. Mogao si se zirat na njih ili ono, ne treba su, to da nije ništa bilo, to je tako, meni je to ono. Ali pomenula sam te papiriće, ali to je ostalo. Ja sad kad idem na Križevac, ako vidim, kupim ga i ponekam, što bi bilo da nije onaj, da nije on. Da je on to počeo, sigurno zatrpalo bi nas gore sa nečako kako smo mi ljudi. Non stop je pisao, pide, i on je se uvijek interesirao. I zna je pratis naš, ovaj posebno naš razgovor, njemu su tako interesantne ove teme koje bi Gospa nama davala. Aha, i zna je reći, aha, to je to, znaš. Ja kad vas vidim, kaže, jer vi ste meni znak, vidim da Duh Boži djeli, da ljubav Božja neđu. Onda što još, ne moram se nam vratiti, ovo je jako važno, ne zaboravim, ali možemo poslati da to pitam sve to i misli. Preslava Boga, znate, počeo je tu puno ti dijela, hvala Bogu, svi su njim. On je u svoje vrijeme, ono što je Bog od njega tražio, mislim, to je moje mišljenje, da je on potpunosti ostvario. I neka on Bog bude nagrada za to. A ja moram, evo ovaj kip, slučajno onaj, ali to je poklon od pokojnog Slavka, meni i moj obitelj. Lijepo, ovo je Roza Mistika. Možda bi ja gledatelji i slušatelje povabio na katolički portal poti.rkc, ali tri puta tačka poti, tačka pikasi, pa može pogledati jednostavno emisiju na slovenačkom jeziku o Roži Mistiki. Kako vi vidite danas nebesko Gospo? Posljednja poruka, mislim, što je Gospa ono, baš spomenula, kaže, nagomilaju se grijesi. Ali ja imam ošće da je Gospa stvarno zabrinuta za sve ovo, za situaciju današnju. Nedavno je pozvala, vratite se zapovijedima Božijim. Jer mi živimo stvarno posebnim vremenima. Ali još mi je sad pala na pamet kad sam to postavila pitanje, sjećam se, to je Marija Kajs, Marija Pavlović. Ono kad bi vratila se, kaže, iz dovana i pripremala je doručak, to je bilo jutro, kaže, došla je u hospital, je Gospa nju upozorila da su to apokaliptična vremena. I stvarno, kroz sva ova iskustva i sve ono, a je i nama je to spomenula u molitvenoj grupi, da je ovo borba između Boga i đavola. Čak i ona ovako slikom nama to onaj objašnjava, kaže, sad vas na lijevoj strani rečemo Bog ili Satana, koliko god vas Bog želi za sebe, toliko vas Satana vuče sebe. Na vama je da se opredjelite. I tražila je da svaki dan baš se opredjeljujemo za Boga. Zato mislim da smo baš ovo ne samo ovdje, i zašto je ovoliko dugo, da što više se duša spasi, da je privede Bogu, potrebno su joj moliti. Često puta kad to nekako, ili ne znam, ili to od umora, ili sve kad vidi, ona rekne samo dođi Gospodine Isuse. Ili ne znam, to mi nekako ono, ne možda nekako voli da se to sve, pa kako ovako čekamo, svaki dan možete da sve, svaki dan sve gore. Ne znam, kad zatvaram oči na nekim stvarima. Šta vam znači brdo ukazivanja, Križevac i župna crkva Svetog Jakova u Međugorju? Vjerovatno je sve ovo jedna povezanost. Kako vi vidite? Hvala Bogu za jedno, za drugo i za treće. Jel'
sam Križevac je u Božjem planu to već otprije i način na koji je građen i sve to i žrtve koje su gore nošene. Od svoje se sjećam, ja poznam tu susjedu, bila žive dugo, pa i tako poznam. Ona je u 6. mjesecu trudnoće nosila je vreću cimeta, to je ipak 50 koliko je to, a na leđima to je trebalo iznijeti. Sve gore, nema ni vode, nema ništa, sve se to iznijeti. Ipak, Bog je sigurno djelovao preko ovog župnika koji je bio tu da ostvari svoj dom, ali Gospa je rekla tu da je križ u njezinom, u Božijem planu. Ja ne znam, milijon puta sam otišla gore, ali uvijek kad odeš, ono ima se uščekao da je prvi put i se jednostavno ne moraš zasjetiti. Tako isto pa do ukazanja. Bog je tu svojom milošću poljubio taj komon zemlji to sveto. Sjećam se jednom kad smo išli gore kao ono molitvena grupa, kaže Gospa naj. Izvojte ovuću na mjesto gdje stojite svjetlo. Ipak to da pobudi u nama to, to Božju prisutnost, poniznost, poklon. Ne znam nekako. Mene ispune, to ne bi bilo. Ja više puta mi dođe da imam para, pobjegla bi odavde. Ali ne bi mogla ostaviti ni Križevac, ni Brdo, ni Crkvu. Jer Bog djeluje koliko god ima ovi stvari tu u Međugorju koje ne bi volila da su tu. Bog je tu stvarno svojom milošću. I onda kad bi dođu tu kod očasnici, ovo povodno, ona kaže, ovdje imate i Božje i ovo drugo, a na vama je stvarno da se opredijelite. Ako ćete se opredijeliti za Boga i tražite Boga, ovdje se opiličite ga naći. To ste lijepo kazali, ali želio bi još napomenuti, prije smo napomenuli Vlasavka Borovića. On jednostavno, baš njegov doktorat je bio na svemu, a on je možda jedan od malo njih koji se nije da slomit, ni udbi, ni crkvenom spred. Jednostavno on osjetio tu Božju prisutnost, prihvatio je Gospu njezno. Ako se ti otvoriš Bogu i surađuješ Duh Sveti, djeluje nadahnije. Jedino zato imam takav odgovor. Svaki dan posjetite svetu misu, molite krunicu. Šta vama znači sveta misa i spovijed? Vratit ću se malo unazad, jer nas je Gospa upozoravala, kao što sam onaj napomenula, znala je razgovarati ona za temu kad bi nam dala, što je, na primjer, ovaj grijeh ili ono. I često puta, ona je od nas tražila tada umeđu ovim, što je trebalo za molitvenu grupu uvjeti, bilo isto tako mjesečna ispovijed. Ali Gospa kaže, Bože moj, da imamo što čistije srce, da nikad ne dopustimo da se grijeh ukorijeni u nama. Čim sagriješimo, da idemo na svetu ispovijed. Ali osjećaš neko olakšenje i hvala Bogu za dar ispovijedi. To je ovdje kažem. Ne znam, nekako se osjećaš slobodan. A opet misa je posebno. Nekako je vrhunac svega ovoga što se sve iskusi, nekako se to sve nekako upotpuni na misi. I sjećam se, nama Gospa je uvijek tražila da se pripravljamo za misu, a hvala Bogu ovaj program kako je sad u crkvi i molitva krunice i himan Duhu Svetom, Gospa je preto tražila od nas. I govore, nemojte nikad doći prazni na misu. Znači, morate imati nakanu koju ćete vi prenijeti, kao što. I ona nas je polako vodila u misu. To je isto kao ono početak, kako sam govorila o molitvenu. To je redoslijed u biti mise. I da moramo biti aktivni, sudjelovati na misu. Znači, to činiš onda.
I to se vidi na vašem licu, da ova sreća. Kako vi kao obitelj živite Gospine odluke? Dok su moje djeca bila mala, uvijek su bili s nama na brdu. Nastojimo izmoli krunicu, misu. Ne tražimo da idu svaki dan na misu. To njihova sloboda. Jer meni neko nešto nije moga nametniti, niti ja tako. Jer nekako, onako kako sam se ja u slobodi odlučila za Boga, tako da je on. A hvala Bogu, ja sam s njima zadovoljna. Moraju se sve proći. Molim obiteljsku molitvu. Malo kad nam dan prođe, da ne molimo krunicu, ali u podne nam opet svi molimo. Svi smo kad zvoni na okupu. Kada obitelj moli krunicu, tada i obitelj staje zajedno. To je. To sad smo zajedno sad. I nadam se da tako retnja, ali ja. Jer ja svoje djecu smatram da su oni meni dar, da su oni meni svoje vlasništvo i ne smatram. Oni su meni jednostavno darovani od Boga, oni su Božji. Prikazuje im Bog predani svaki dan Mariji. Šta mislite, zašto se Gospod tako dugo prikazivao među voljom? Pa već sam malo prije, mislim, to pomenula. Jer to su ipak, bar ja tako mislim, posljednja vremena. Ali napomenula je da u porukama im se preko mirene. Ono što je započela u Fatimi završit će ovdje. I vjerojatno je istina da ljudi ne žive isto što Gospod želi se malo da bi žive. To je vjerojatno najveći problem. To je. Nedavno samo ona čovjek kaže, vratimo se prvom žaru, onaj. Trebamo svjesno živjeti. Božja prisutnost, smo mi djeca Božja i svaki dan svjesno se opredijeli za Boga, onda ide. I kad je Bog na prvo mjesto, onda kocka se samo slažu. Bude ono teške, Bože moj, padamo, Isus je, padaj sve ono. Ali toliko kog puta dopusti taj tabor, preobraženo našem to, kad bi ostao tu, ali mora se vratiti svakom nemicu. Ja se sjećam i ovih prvih dana kad sam posjetio Međugorje, kad su bile sve žene na kolenima molile krunica u župnoj crkvi. I na to se čovjek samo može diviti, ali od toga sam ja dosta naučio. Ali jedno iskustvo koje je jedna protestantkinja, ja bih se prije 2-3 godine ispričala tu na festivalu mladi, ja mu što hvala bi, to je ono jednostavno što je osjećao meni dalo odgovor. Jer ona je protestantkinja, njezin otac je ovaj protestantki svećenik, oni ne vjeruju u Eucharistiju. A njezino obraćanje se baš desilo za vrijeme klanjanja. Kaže, kad ono bi izložen presveti, ona je ostala našom u crkvi. I tada je, kaže, iz presvetog su te zrake, kaže, izlazile i razilazile se kako se otvaraju vrata, oni zidovi crkve, kaže, i ona vidi te zrake, kako onaj idu, sve ulaze u kuću, sve cijele župe i sve svjetlost, kaže, sve obasjava. Kaže, ali domalo, kaže, isto tako kako je svjetlost, kaže, prodrala u kuće, tako isto tamo. Ali, kaže, vidjela je, kaže, razliku. Oni, kaže, koji su usre u obiteljima gdje se molila, ta tama nije uspjela prodrati u temelje kuće. Nekako, kaže, ostala je tu. A gdje nije bilo, kaže, molitve, prolazila je u temi. Jednostavno, za ovu situaciju, sada za sve ovo, to je to. Jer ipak je Gospod pozdravila i na kušnje, i na sve ono, ustrajte. Prije ste nam pomenuli klanjene. Ja se divim kad ljudi klanjaju, ali posebno i mladi, kada je mladi fest, kada je tišina. Po nama isto ovi uvjeta koji su bili za molitvenu grupu bilo to klanje. Zato je našu molitva četvrtkom bila poslije klanja. Ali čak od nas Gospod tražila i cijelu noć bi mi znali u kapelici klanjanja. Ali to je duši, pa današnjem svijetu fali ta tišina. To je iskustvo, jer ja gledam, ja samo posmatram evo što se događa, na primjer, nemoguće. Što mi nesvjesno mi radimo, svi. Uvijek kad dođe smisel, normalno postupi, aha, gdje ću samo imati pošte vamo na
na kompjuter da vidim novine kupine, sam da vidim što se dešava, to sve to spontano onako rad. Ovdje moj neko ako ustane, znaš, biće na televiziji ovako ono, i on ne gleda ništa, jednostavno upali i prođe. Znači sve ta, sve ta buka, samo da se popuni to vrijeme. E, ali jednako on, kad sve to ono razmišlja, pa ja kaže, Isus, meni dolazi na gazač, Isus koji je bio Bog, koji je sam, kaže, uziđe u goru, iziđe, znači svakodnevnice u tišini da se susretne s Bogom. E, toga nema. I zašto ta obraćenja ovdje pretrano? To je taj moment tišine kad se čovjek susreće s Bogom. To fali svakom. Jer svi smo mi bombardirani tim vijestima, sve ono što radimo. E, meni sveta nešto bi, kad vidim ove sad ubacuju, kaže, oće hodočasnici televiziji, kakve hodočasnici, oće ovo osobo, ono, znači, i baš iza Boga nesvjesno, jer bila sam jedna hodočašća, ovako je samo, pa kad je sve lijepo bio u Zagrebu. I ulazimo u hotel i normalno se raspravimo poslije misa i svega, znaš, i kako je on i daljinski otrbiti. I ne se s nama njegov pagao, znaš, pa, ne, pa što će nam, pa ne treba, ali eto, to je to više što će samo da smo buki, da nemamo. Jer čovjek samo u tišini, u miru se susreće s Bogom. To je moje iskustvo. I onda sve ti hodočasnik daje to i razvlačenje od strane vodiča. Dobro je sve reći kako ljudima koji prvi put dolaze, ali pusti čovjek, pusti da se susretne sa Bogom. To je moje iskustvo, to bi svako nam preporučio. Ovo vrijeme je dobrim i zlim. Kako vi vidite, nešto ste i kazali, ali možda koja preporuka koji još nisu poznani Božju ljubav, pa bi možda bi nešto rekli o tome. Vidi, ja sam stala da se čovjek mora vratiti gdje se Božje zapovijedi. Ono, to je ono, ako smo kršćani, hvala Bogu, jesmo. Morali bi poštivati. To je onaj, ne minju, to je biti da smo kršćani, ali tako morati poštivati. Dok se god čovjek ne vrati Božjim zakonima, ja ne vidim to, ne vidim dobro, ne znam. Ja mislim da svako ko dolazi u Međugorje se promijeni, možda ne odmah, ali kroz vreme, mislim da Međugorje menja čovjeka, šta vi kažete? Istina, jer što sam rekla, Bog je stvarno, jer bez obzira kako na koji način ko došao, ipak je to poziv neko je, poslažu se te kockice ili neko iz more, možda neko iz natježine došao, ali ipak njega nešto tipne. Jer Gospa je još tu, je stvarno, što je svojim životom još tu svjedočiti tu. Bog izobljuje još tu, daje milosti. A ta milost po vidjevcima, ovdje milost je doznak. Šta će biti poslije, kako to samo ovdje. Što bi želio preporučiti, dati preporuku našim gledateljima? Eto što sam baš spomenula sve. Pokušajmo deset Božje zapovijedi živjeti. Boga staviti na prvo mjesto. Ali pokušajmo naći vrijeme za tišinu, za naš osobni susret nekako s Bogom. Jer ako ja nisam u miru s Bogom, ja ne mogu biti miru ni s tobom, ni bilo s kim drugim. Ako ćemo moliti taj mir, jer ja znam da opet se moram vratiti na ono kad Gospa nama kaže, uvijek pođite od sebe. I to je tako. I ako ću ja moliti za mir, ja moram najprije osjećati taj mir. Ja moram živjeti taj mir u svojoj obitelji, da mogu svima onima koji mi dođu kasnije u kući, da mogu svjedočiti taj mir. Jer da Gospa kaže, svjedočite moju prisutnost. Pričom neću. Ali svojim dijelima, svojim ponašanjem, ono, sigurno hoće. Da se povuku u tu tišinu, da pokušaju osuškivati. I važna je mjesečna ispovijed. Stvarno da se tu potrudimo, da. Jer Bog je milosrdan, Bog se oprašta, ali potrebno i to naše pokajanje. Postoji milosrđan. Priznam da smo slabi, da smo grešni,
Zahvalio bi se vam, gospod Slavica, za razgovor, misli, riječi, prijem. Ja vjerujem da ćemo biti sa našim gledateljima povezani u molitvu, u duhu molitve, krunice, da će nam biti, tako bi želio i svima, da bi bila krunica neka nam postane sreća i radost. Poželio bi vama i obitelji, obilje Božje, blagoslova, sve dobro. I poslovili se budemo sa Međugorja, sa hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen i vama puno Božje blagoslova i Božje blizine. Ja često puta kažu da je Bože zdravlje. Ako se ima nekako blizina Božja u svemu što se onda se sve podnosi. Najvažnija je prisutnost Boga i blizina njegovom svemu. Hvala lijepo. Ja bih pa još slušatelje i gledatelje povabio da posjete ili idu sa obitelju na Vodočašće u Međugorje, da neka stvari vide i poslije će se sami odločiti što će biti. Ali ja vjerujem da tako kako treba čovjek da jede, treba i da nađe i hranu za dušu i mir, da se i duša i mir odmori i sve dobro želim, mir i dobro. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako sada i vasta i u vijeke vijekova.